Best for soil, rotacija usjeva. Praktične informacije. Pozdrav, ja sam Saskija i radim u Delfiju, istraživačkoj i savjetodavnoj službi u poljoprivredi. Za upravljanje dobrim zdravljem tla izuzetno je važna dobra rotacija usjeva. Kako to postižete i što sve dolazi s tim, pogledajte u ovom Best for Soil videu. Dobra rotacija usjeva može pomoći u sprečavanju oštećenja usjeva štetočinama i bolestima, a istovremeno povećava i održava zdravlje tla. Osim prevencije štetočina i bolesti, ona igra veliku ulogu u plodnosti i strukturi tla. Rotacija usjeva je planirani redoslijed uzgoja specifičnih kultura na istom polju. Sljedeći usjevi pripadaju drugoj obitelji radi pritiska na bolesti i nematode koje prenose tlo. Rotacija može biti vrlo jednostavna, ali što je raznovrsnija, to će biti i korisnija, pod uvjetom da se određeni usjevi koriste u pravom redoslijedu i omjeru. Da biste dizajnirali odgovarajuću rotaciju usjeva, važno je razumjeti temeljne procese i slijediti ispravne korake. Bolesti i nematode koje prenose tla zahtijevaju osjetljivu biljku domaćina da bi preživjele i razmnožavale se. Mogu se razmnožavati u ili na zaraženoj podrobnoj biljci domaćinu. Nakon berbe, ostaci usjeva i mrtve biljke potencijalno će sadržavati ogromne količine patogena i nematoda. Razgradnjom biljnih ostataka i biljaka oni će se zadržati u tlu i na taj način povećati razinu zaraze u tlu. To povećava pritisak na sljedeći usjev do točke da njegov uzgoj vjerojatno više nije ekonomski izvediv. Ovaj kontinuirani ciklus može se prekinuti uzgojem usjeva koji nije isti kao domaćin biljka i koji nije osjetljiv na bolesti i nematode prisutne u tlu. Ova akcija koristi prirodne čimbenike poput gladovanja patogena ili antagonizma korisnim mikroorganizmima u tlu, što znači da će se populacija patogena i nematoda smanjiti do točke da se potencijalno osjetljivi usjevi mogu ponovno uspješno uzgajati u istom tlu. Dobra rotacija usjeva sprječava da štetočine i bolesti dosegnu gustoću populacije u kojoj utječu na prinose i kvalitetu usjeva, što rezultira u ekonomskom gubitku poljoprivrednika. Ona povećava ili čuva zdravlje tla, te na taj način pomaže u održavanju profitabilnosti usjeva. Prije svega, dobra rotacija usjeva prilagođena je lokalnim uvjetima. Osim tržišnih prilika i vrste tla, razina zaraženosti već prisutnim bolestima i štetočinama određuje plan rotacije. Određivanje razine zaraženosti tla nematodama relativno je jednostavan postupak i u mnogim zemljama javni ili privatni laboratoriji nude takve usluge. Suprotno tome, samo nekoliko takvih metoda postoji za gljivične patogene, to jest za verticilium. Ova je analiza dostupna samo u ograničenom broju zemalja. Stoga je zdrava rotacija posebno važna za upravljanje bolestima koje prenose gljivična tla. Potrebno je uzeti u obzir obujam domaćina za bolesti koje prenose tla i nematode. Neke bolesti i nematode imaju prilično uzak raspon domaćina, to jest nematode krumpirovih cista, dok drugi imaju širok raspon domaćina, poput Trichodorus spp. Dizajn rotacije usjeva uveliko ovisi o usjevima te o bolestima ili nematodama koje već postoje na polju. Ovdje ćemo dizajnirati solidne rotacije usjeva uz pomoć Best for Soil baze podataka. Naš primjer je polje na pješčanom tlu u sjevernoj Europi. Imamo rotaciju koja traje 8 godina. Glavni usjevi su krumpir, luk i mrkva. Tipične bolesti koje tla prenose i nematode za ove usjeve su verticillium dalije, sklerotinija, sklerotium, fusarium, foma terestris, alternaria radicina, slobodno živuće nematode, nematode Pratylenchus penetrans i Trichodorus spp.
Unutar ove rotacije uzgajamo krumpir dva puta, a ostali usjevi su šećerna repa, kupus i zimska pšenica. Kao kulturu za zelenu gnojidbu uzet ćemo raž. Opće je pravilo za učestalost da se usjev ne uzgaja više od jednom u dvije ili više godina. Za mnoge kulture, međutim, potrebno je duže razdoblje. Na primjer, u toj rotaciji glavni usjev krumpira izmjenjuje se sa tri sekvence drugih usjeva. Analiza tla i opažanja iz prethodnih kultura pokazuju da su u polju prisutne sljedeće nematode. Nematoda Pratylenchus penetrans i nematoda Trichodorus spp. Razina nematode Pratylenchus prodire iznad praga oštećenja. Stoga proučavamo bazu podataka Best for Soil da vidimo koje biljke koje nisu domaćini možemo uzgajati. Nakon ispunjavanja naše predložene rotacije, šema pokazuje na kojoj bi se razini nematoda mogla množiti na odabranim kulturama i na kojoj razini usjevi pate od nematoda. Kao što vidimo ovdje, Trichodorus nije uvijek štetan, ali se razmnožava na svim usjevima. Stoga smo odlučili uvesti pokrovni usjev Tagetes patula, jer on ispušta tvar smrtonosnu za Pratylenchus kada ove nematode uđu u biljku. Vidimo da je još jedna slabost našeg plana redoslijed ozimne pšenice i izbor raži, jer se Pratylenchus jako razmnožava na raži, a slabo na šećernoj repi. Još bolje opcije umjesto raži su japanska zob i ljetni ječam. Stoga smo odlučili šećernu repu zamijeniti ljetnim ječmom i raž japanskom zobi, te uzeti Tagetes patula kao zeleno gnojivo. Ovo je primjer poboljšane rotacije usjeva. U informativnom listu Best for Soil o rotaciji usjeva pronaći ćete više primjera rotacije, poput tipične obradive rotacije u zimskoj pšenici, krumpiru i uljanoj repici. Ostala razmatranja prilikom dizajniranja rotacije usjeva sada će se ukratko raspraviti u ovom videu. Neki usjevi uzgajaju se jedan za drugim kako bi se međusobno dopunjavali. Usjev mahunarki, koja popravlja dušik, može se uzgajati prije usjeva koji zahtjeva visoku razinu dušika. Usjev s dubokim korijenjem, poput ljetnog ječma, može se uzgajati nakon usjeva kao što je šećerna repa, radi poboljšanja strukture tla i infiltracije vode. Također, usjevi s dubokim ukorjenjenjem vraćaju hranjive tvari koje su se proširile u dublje slojeve tla. Umjesto da tlo ostane golo nakon žetve glavnih usjeva, možete uzgajati pokrovne usjeve nakon što su svi usjevi pobrani najkasnije do 1. listopada. Imajte na umu da i za pokrivne kulture trebate razmotriti razine nematoda u odnosu na biljke domaćine i nedomaćine. Pokrivni usjevi sprečavaju ispiranje hranjivih sastojaka, ostavljaju otpad da se održi razina organske tvari u tlu, štite površinu tla i hrane tlo hranom. Pokrovni usjevi također pomažu stvaranju visokostabilnih agregata tla koji mogu odoljeti eroziji uzrokovanoj kišama i vjetrovima. Saznajte više o pokrovnim kulturama i zelenoj gnojidbi u videozapisima Best for Soil. Da biste maksimalno iskoristili rotaciju gdje je to moguće, integrirajte druge prakse poput pokrovnih usjeva. U svakom slučaju, razmislite koje parazitske nematode i bolesti imate ili očekujete da ćete imati, te prilagodite rotaciju i izbor pokrovnih kultura i zelene gnojidbe kako biste ih smanjili. Baza podataka Best for Soil može se koristiti za odabir pravog usjeva za vašu situaciju za dizajn zdrave rotacije.